Kako komentirate Mišićevo više pozicioniranje zadnje vrijeme, više kao osmica nego kao šestica na što smo navikli u Dinamu? Mislite li da je to dobra taktička ideja i nešto što će se nastaviti koristiti u proljeće ili jednostavno pokušaj stvaranja neke nepredvidljivosti u pročitanom sustavu gdje bi se flasterom na Mišiću i gradinama totalno usporila jer nije bilo drugih rješenja na koje se moglo osloniti? Pa ja sam primijetio. Uh, uh, u dva navrata u Varaždinu da čovjek igra sve više prema naprijed, je dva puta pogodio auto ovaj, na, na utakmici doslovno identično promašio to, to je bio Firmin to. Firminjo firmin. koje je najbolji auto ide po trotoaru Firmino I onda je slika da, firmin. da, da. treba se odgovoriti onda. nije bila retorička Mm. ali da, da, ove sezone baš sve, sve bliži golu, sve češće pred golom i sve češće puca po golu, iako to ne baš izgleda kao osoba koja se nije baš nešto napucala previše u životu sjećaš li ga se iz rijeke dobro on je u rijeci igrao i više i pucao puno više, tako da on onda u zadnje vrijeme e, napucao se on, ja bih rekao A... hm ovo što je rekao čovjek e, igra više, e, pozicioniran je gore, mislim da im to dobro koristi, da ti tu, do, ono što smo rekli, dolazi e, sučić do izražaja i da ti tu pogotovo je dolazio do izražaja a, bulat koji bi se onda mogao spustiti nešto dinje. Jer bulat se isto mora isprofilirati u nešto malo nešto malo konkretnije od ovog danas. Znam da je malo da je malo u kontradikciji s onim malo prije što sam rekao da mi je stvarno odigravao dobre utakmice, je ali da se on stvarno nametne u Dinamo, da se u Dinamu ne traži novi vezni, ja mislim da bi on trebao postati nešto što je puno jasnije na terenu. Šta on sad igra? Igra vezno. Ok, svega pomalo. A u čemu je elita? U čemu je među top 3 u Hrvatskoj, u HNL, prekidi, udarac sa 25 metara, šta je treći? Dobro, ako zna, je li tu, je li imaš u Rijeci dovoljno broj kandidata A, o, da ga sruši. Ok, ali hoći ti reći, prekri, tu je kandidat. Prekidi, da, prekidi, ne, da. tu je kandidat. A u ničom drugom nije niti kandidat. Da. I za Dinamo premalo. Da, znaš zna šta je meni, u stvari, to sam išao sad provjeriti, ja nisam odojam dojam da je mišić povećao ne ono volumen svojih udaraca na kraju ispada da je lani imao identičan broj kao što ima i sada ali da u tom segmentu kada ti igraš sa, zadnjim, sa zadnjom linijom gdje imaš e, igrače koji mogu se postaviti visoko koji mogu diktirat e, igru i ritam i ono distribuirati loptu bez nekih problema automatski se cijeli dinamo diže visoko gore i tu, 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 se slažem da se iz, u tom segmentu ono i mišiće automatski digne gore, bude na 40 metara od subajničkog gola, ali sad generalno da je povećao svoj ono, utjecaj na samu završnicu akcija, onako. Da, ja slažem. Ja mislim da to iš šudarci iz oče.